Došli smo na filmski festival u Trebinje, došli smo iz Inđije. Kako ste našli smještaj? Pa festival je sve platio, mi smo u hotelu Leotar. Kako vam se dopada Trebinje, jeste prvi put kod nas? Prvi put u Trebinju, prelepo je, ovih dana smo išli, vidjeli smo ovaj aqua park, htjeli smo da idemo u Studenicu, to treba danas da obiđemo. Gdje smo bili prvi dan? Ne znam, ali ja moram da dodam da sam ja treći put ovdje, tako da sam već domaćin. Da. Kakvi su tvoji utisci od ovog ljeta? Prelepo, čak je lepše. Posljednji put sam bila pre možda 8 godina i sad mi deluje da je još lepše. Iz Teslića. Kako vam se čini Trebinje? Božanstveno. Prelijepo. Koliko ste dana tu već? Samo 2 dana, u prolazu smo. Bili smo na dole malo na jugu i vraćamo se nazad gore prema Banja Luci, Tesliću. Jeste li ovdje smješteni? Kako vam se čini smještaj? Odlično, sve najbolje. Aci, jel tako? Šta ste posjetili Trebinje? Evo, tek sad smo tu došli. Tek sad smo došli, idemo odozdo sa juga, iz Neuma i prešli smo ovaj strašan put. Malo smo malo u šoku dok smo se probili do Trebinja, ali prelijepo. Prvi put sam ovdje. I Sokoca. Kako vam se čini u Trebinju? Prelijepo, baš je lijepo. Jeste prvi put ovdje? Nismo, imam rodbinu tu pa sam često tu. Jeste smješteni kod rodbine, pretpostavljam? Jesmo. Šta ste već posjetili u Trebinju i šta namjeravate? Gdje namjeravate otići? Pa ništa, obišli smo već većinom sve jer smo tu svako ljeto pa onda sad idemo nova tura, novi krug. Dakle nam stižete? Sa Kosova, sa severa Kosova, iz Leška. Kojim povodom ste u Trebinju? Pa turistički. I kako? Divno je, stvarno je pralepo. Jeste prvi put u Trebinju? Prvi put sam ovdje, da. Jeste smješteni ovdje ili koliko dana ostajete da nam ispričate? Pa 3-4 dana smo ovdje, da, ovdje smo smješteni. I kako vam se čini smještaj? Fino je, stvarno je, fino, zadovoljni smo. Šta ste posjetili, šta ćete? Pa tu smo posjetili ovaj centar, išli smo do manastira Tvrdoš. Pa planiramo ovu malu Gračanicu da posjetimo. Dakle nam stižete? Iz Guče. Da. Bravo. Kako vam se čini Trebinje? Jeste prvi put kod nas? Ja nisam, a mi oni jesu. Kako vam se čini grad? Lepo, prelepo. Bili smo u Hercegovačkoj Gračanici, imali smo svadbu, bili smo i ovdje na venčanju u Sabornoj crkvi, bili smo u gradu Sunca i eto, to je to za sad. Kako ste našli smještaj? Jeste li smo Kinga? I kako vam se čini? Odlično. Jeste zadovoljni? Da. Doći ćemo opet.